Ako mislite da ste već vidjeli sve što traktori mogu ponuditi, zastanite na trenutak, jer ono što dolazi pred vas nije samo stroj, već povratak legende u potpuno novom ruhu. Zamislite zvuk motora koji budi jutro na selu, osjećaj snage pod rukama i pouzdanost koja ne poznaje kompromis. Ovo nije priča o prošlosti, ovo je 2026. i MT542, i upravo sada počinje njegovo novo poglavlje. Dobrodošli na Velonex, mjesto gdje strojevi imaju dušu, a tehnologija se susreće s tradicijom. Danas vas ne vodimo samo u recenziju, već u iskustvo. I MT542 je ime koje su generacije poljoprivrednika izgovarale s povjerenjem, a verzija za 2026. godinu dolazi kao odgovor na suvremene zahtjeve, ali bez gubitka identiteta koji ga je učinio besmrtnim. Dok stojite ispred njega, odmah osjećate da je ovo traktor koji je stvoren da radi, ali i da se pokaže. Pogled sprijeda otkriva snažan i odlučan karakter. Prednja maska zadržava prepoznatljiv IMT dizajn, ali sada s modernijim linijama, robusnijim okvirom i unaprijeđenim svjetlima koja osiguravaju jasnu vidljivost čak i u najtežim uvjetima. Metal djeluje deblje, čvršće, kao da poručuje da se ne boji ni blata, ni prašine, ni vremena. Sa strane, silueta je jednostavna, ali moćna. Kotači su veliki, stabilni, s gumama koje grabe tlo bez oklijevanja. Svaki detalj je funkcionalan, bez nepotrebnog luksuza, ali s dozom modernog šarma koji govori da je ovo traktor 21. stoljeća. Stražnji dio je čista snaga, masivna hidraulika, jaka vučna kuka i precizno postavljeni priključci koji omogućuju rad s različitim alatima bez gubitka učinkovitosti. Ulaskom u kabinu, iznenađenje je neizbježno. I MT542 iz 2026. godine više nije spartanski kao nekada. Ovdje vas dočekuje prostranija unutrašnjost, udobnije sjedalo s boljom ergonomijom i pregledna kontrolna ploča koja spaja analogni osjećaj s modernim rješenjima. Sve je postavljeno tamo gdje očekujete ručice, pedale, prekidači i sve djeluje prirodno, kao produžetak vaših ruku. Vidljivost je izvrsna, zahvaljujući velikim staklenim površinama, a buka motora je znatno smanjena, što dug radni dan čini manje napornim. Ispod haube se krije srce koje ne razočarava. Novi MT542 donosi unaprijeđeni dizelski motor koji nudi optimalan balans između snage i potrošnje. Snaga je dovoljna za oranje, vuču i sve zahtjevne poljoprivredne zadatke, dok je potrošnja goriva optimizirana kako bi svaki radni sat bio isplativ. Mjenjač je pouzdan i precizan, prijenosi su glatki, a osjećaj kontrole daje vozaču sigurnost čak i na teškom terenu. Hidraulika reagira brzo i snažno, omogućujući efikasan rad s priključcima bez gubitka vremena. Kada govorimo o cijeni, i MT542 ostaje vjeran svojoj filozofiji dostupnosti. Za 2026. godinu, cijena je postavljena tako da bude konkurentna, nudeći izniman omjer uloženog i dobivenog. Ovo nije traktor koji plaćate zbog imena, već zbog onoga što vam svakodnevno vraća kroz rad, pouzdanost i dugotrajnost. U svijetu gdje su cijene često prenapuhane, i MT542 stoji kao racionalan izbor za one koji znaju što im treba. Na kraju dana, kada se sunce spušta, a motor se ugasi, shvaćate da ste vozili nešto više od običnog traktora. 2026. i MT542 je simbol izdržljivosti, evolucije i poštovanja prema poljoprivredniku. On ne pokušava biti nešto što nije, on je snažan, jednostavan, pouzdan i spreman za svaki izazov. Ako tražite stroj koji će raditi s vama, a ne protiv vas, koji razumije zemlju jednako dobro kao i vi, onda je odgovor jasan. Ovo je i MT542, i ovo je budućnost rada na polju, ispričana kroz legendu koja se vratila jača nego ikad. Ako vam se ova priča svidjela, ostanite uz Velonex, jer ovdje legende nikada ne prestaju.